balet potječe od latinske riječi balare u značenju plesati. Pojam balet u renesansi se nije upotrebljavao samo za umjetnički ples na sceni, već je to bio popularni naziv za predstave izvođene uglavnom na europskim dvorovima, u kojima su glumci i pantomimičari nastupali u plesnim točkama, često noseći neobičnu odjeću i tada popularne maske. Poštovani prijatelji glazbe, danas govorimo o baletu. Balet, današnja prva asocijacija, je vrhunska plesna umjetnost u za to odabranim prostorima. No, sjetimo se kako je balet počeo. Balet je bila iskonska težnja čovjeka da kroz ples izrazi glazbu ljudskog tijela. Balet je tijelo koje se kreće da bi pomoglo duhu da nešto kaže. Starozavjetni pisci govore o tome da se Boga slavilo plesom i pjesmom pred sinagogom. U renesansi, dijelom čak i prije u srednjem vijeku, na velikim pučkim feštama plesalo se ponekad pod krinkom, ponekad uz pantomimu. Tek kasnije će balet postati vrhunska estetska umjetnost pokreta. Balet je na prvom mjestu ples. Tijekom 16. i 17. stoljeća baletne su se predstave katkad izvodile i izvan dvorova i palača, primjerice u Francuskoj krajem 17. stoljeća. Skladatelji koji pišu takozvani ballet de cour u svoje predstave ubacuju kratke plesne stavke koji su služili za promociju kraljevskog dvora ili, kao u pariškom slučaju, za promociju Luja XIV. Nekoliko stoljeća nakon tih prvih baleta dolazi novo vrijeme. Ples kao društveno zbivanje se raslojava. Postoji naravno ples koji mogu plesati svi na jednostavnim pučkim zabavama, ali postoji i elitistički ples. Formira se balet u ovom smislu u kojem ga mi danas poznajemo.
Tada, kao i veliki dio vrhunske umjetnosti, on je bio privilegija bogatih, imućnih, moćnih. Nemojmo zaboraviti da u tom vremenu čak i neki od tih bogatih, imućnih ili moćnih su bili sjajni baletani, spomenimo samo Luja XIV. Za kojega su se pisale kratke baletne točke unutar opernih predstava prikazivanih u Parizu. Balet tada po prvi puta nosi iskaznicu vrhunske plesne umjetnosti koja je kao takova priznata. Na kraju emisije o baletu podsjetimo se nekih stvari koje smo rekli. Ples, bio obrednog karaktera ili ne, je izraz potrebe čovjeka da svoj duh uzdigne na jednu drugu razinu. Da ljudsko tijelo postane svojim plesom još jedan, u navodnicima, glazbeni instrument. Balet je ples koji se izdiže u treću dimenziju iznad dvije dimenzije ove zemlje. Balet je duh koji ljudsko tijelo vodi u visinu. Balet je ujedno i paradigma našeg života. Sve će nas prije ili kasnije na kraju našeg životnog baleta dočekati dans macabre. Sjetimo se da je duh taj koji pokreće sve. Duh je taj koji u baletu vodi tijelo u visinu.